posebno što su nam ispunili želju. Bili ste prekrasna publika i odličan zbor i mislim da u buduće bi mogli uzeti vas kao popratne vokale. E sad, dok dođe naša specijalna gošća, dok se pripreme malo ovdje na pozornici, ima jedan mali reklamni blok. Šalim se, naravno, nije reklamni blok. Dakle, udruga Pizzafera je osnivač i pokretač Klapskog Woodstocka. Za vas je osigurala nešto da, osim što ćete pamtiti ovu prekrasnu večer, da se možete i podsjetiti na nju. Pa kaže ovako, po simboličnih 50 kuna, tu na izlazu kod krasnih mladih dama, možete kupiti 2 CD-a, jedan od Klapa, a drugi unikatni 24 najbolje pjesme našega Hajduka koji su otpjevali Mišo i Oliver. E da, to su lijepe pjesme. Osim toga, još nešto, nešto zapravo što je jako lijepo, može biti krasan suvenir i krasan dan, ručni rad mandoline kojih ima duše malo i po isto simboličnoj cijeni od 50 kuna, kažu da bi to bio lijepi poklon za susjedu, ne znam zašto su stavili za susjedu, žensku, možda i za susjeda, gosta, prijatelja, u svakom slučaju lijepa uspomena. Mislim da je pozornica spremna, pa mi je zadovoljstvo najaviti istinsku divu naše glazbene scene, glazbenicu, kantautoricu i skladateljicu, jedne od najpopularnijih izvođačica pop i zabavne glazbe u Hrvatskoj. U svojoj karijeri surađivala s nekim od najboljih tekstopisaca i skladatelja, objavila je velik broj platinastih i zlatnih albuma i dobitnica je brojnih glazbenih nagrada. Neki od njezinih najvećih hitova su pjesme U prolazu, 400 džuna, Potraži me u predgrađu, Lastavica, More, Samo simpatija. Treba li više išta reći? Meri Cetinić. Dobro večer svima. Nikada te neću zaboravi, uvijek je u same slika tvoja. Sve će jednom proći i ostari, ali nikad neće ljubav moja. Sve će jednom proći i ostari, ali nikad neće ljubav moja. Yeah.
si moja za uvijek, za moju dušu i rana i lik. Ljubav si moja za uvijek, za moju dušu i rana i lik. Ivana se malo sakrila. Drago mi je što sam večeras tu u vašem divnom društvu. Hvar sam uvijek obožavala. Puno puta sam tu bila. Nisam bila davno jer uglavnom preskočim Hvar pa idem na Korčulu što mogu. Koja je isto tako lipa. A htjela sam vam predstaviti, to je Ivana Burić, to je moja čer. Sada ću ispričati jednu malu anegdotu, evo sad je velika, sad pjeva sa mnom, a na ovoj istoj pozornici, davno kad je ona bila malo dite, ja sam imala svoj koncert i tu smo bili u nekom hotelu gdje se trebalo nešto spuštat, trčat, podoli, onda su došli ovi moji ekipa, menadžeri, to amo, brzo, čekamo te. Počeće i onda sam ja to skupila brzo tu garderobu, Ivanu za ruku i amo. I došli smo ovdje, tu gore smo sidili, kad ono Ivana nema cipele. Zaboravili smo obući cipele. Ona ništa nije rekla i tako je Bosna stala cijelu večer. Sad smo skupa tako ritko, baš se tišim. Biće bolje kad te vidim, zasija svitlo, ti me gledaš priko ovoje. U životu sve se minja, uvijek nikor sreću priči, još sam žena, nisam sina, čuvan za te nikad riči. Prolazu, prolazu,
lipa. Ovi, sad ćemo pjati jednu pjesmu, isto veliku pjesmu. Možemo reći da je baš dalmatinska, više to je jedna prava pjesma, onako malo prema šansoni. A napisala su je dva velika meštra od glazbe i stiha, to je Zdenko Rujnić i Drago Britvić. Pjevali su je prije mene i proslavili je drugi pjevači, onda sam je snimila ja. I onda je Zdenko rekao tu godinu da mu je to bila najizvođenija pjesma. Znači, nisam falila. Je zadovoljan. Pjesma se zove Potražimo u predgrađu. Ova dvorišta puna neba i ptica uđu ko muzika stara. Neko tu duboko u nas i tu uvijek ostanu. Potraži me u predgrađu. Znači jednu pjesmu koju su napravili recimo dva Velolučanina i jedna Blajka. Ovi Vinko Barčot i Ivo Cetinić su napravili tekst i glazbu, a ja sam ju pjevala i eto tako vam je to kad vam se udruže ovi iz Vele Luke i ovi iz Blata. A sad još kad dođu ovi iz Šibenika, ne znam, Splita, Sinja, nemajte, vi Sinja se odlučite. Thank you.
Kadi te čula san, još se sićan kaj san, riči ti demo. Upamti za uvijek, davni mani rani, nisu oni kaj mi. I tako dođe dan, da mi čovjek dobro zna, hoće mu zetnju. Pomalo odnosi ovo što smo sad pivali o našoj zemlji, o našoj lipoj Hrvatskoj, jer je prilipa i tako svake voli, svake želi. A sad ću opivati jednu pjesmu koja pomalo ima sličnu sudbinu. Naime, pjevala sam je prije 32 godine na Splitskom festivalu i nije dobila ni jednu nagradu. A ja nakon jedno 20 godina bila je proglašena za najljepšu pismu svih dalmatinskih festivala. I ovi, šta sam htjela reći, ali je od onda postala tako veliki hit, toliko je ušla u narod, u ljude, pa sam pomalo, s jedne strane je to super divno, a s druge strane to malo i nije, jer se pjeva svugdje, svi je pjevaju. Neke moje kolege isto tako završavaju svoje koncerte, upravo s tom pjesmom, pa neka to malo bude i dosadno kad čuješ na svakom koncertu tu jednu pismu. Ali je toliko lipa i toliko pjevna i svije vole, tako da je to valjda ta njezina sudbina. Pa zapjevajmo i mi večeraš svi zajedno i vi, a pjesma se zove Konobar.
da nebo cune, sve si gušte na ovome svitu. Hvala još izvođačima.
Hvala i vama, bili ste prekrasna publika. Neka vas ljepota ove večeri prati tijekom cijele iduće godine. Hvala vam. Zdravi, veseli bili, laka vam noć.